U Srbiji će danas biti pretežno sunčano, prepodne na jugozapadu i jugu, a od sredine dana i u ostalim krajevima umjereno na oblačenje, ali će se zadržati suvo vreme najava je Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Duvo će slab do umeren vetar promenljivog pravca. Najniža temperatura biće od 3 do 10, a najviše od 19 do 23 stepena Celzijusa. U glavnom gradu Srbije će prepodne biti pretežno sunčano od sredine dana umereno na oblačenje, ali će se takođe zadržati suvo vreme. Najniža temperatura će od 8 do 10, a najviša oko 21 stepen Celzijusa. U četvrtak promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrenom kišom ili pljuskom. Vetar slab i umeren, na istoku Srbije povremeno jak, zapadni i sevrozapadni. Najniža temperatura od 5 do 11 stepenija, najviše od 18 do 22 stepena Celzijusa. Uveče razvedravanje. U petak pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab i umeren, na istoku Srbije povremeno i jak, zapadni, severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 12, a najviša od 22 do 26 stepeni Celzijusa. U subotu pretežno sunčano i još malo toplije. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 5 do 12 stepeni, a najviša od 25 do 29 stepeni Celzijusovih. Biometeorološke prilike mogu uticati relativno povoljno na hronično bolele osobe izuzev srčanih bolesnika kojima se savjetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu malaksalosti i glavobolje.